Denis, baš polu teška, izvolite. Evo, večeras Pakrac, predstava, šta očekujemo? Treća sreća, jednom solo, drugi put sa gospodinom Vidom Balogom, treći put sa Čirom Borisom Gašparcem, uz veliku potporu gospodina Ivana Tešića, našeg prijatelja iz Zaprešića, koji je ovdje prisutan, koji je ovdje s nama, podržava humor i daje režijske savjete i daje naputke kako da radimo i zato Ivanu Tešiću velika zahvala. Vidim, sprema se ovaj čovjek, tu ima 2 metra u njemu i 100 kila. Rekao će me tuč, neće slike, ajde slike da se nasmirši. E, a sam da znate da nije Ivana Tešića i Zaprešića koji je veliku stvar učinio da se sve ovo dogodi, koji je s nama pastor, propovjednik Božje istine, on je tamo negdje u kraju onako ponizan. Jedan aplauz za Ivana Tešića. No, da se vratimo na problematiku, nema Čire Gašparca, pa ću ja malo njega mijenjati, a onda da vidimo kako bi neki poznati od političara pjevali Čirinu pjesmu. Pošto su njegovi tekstovi vrlo komplicirani, ja moram, ili komplikovani, moram upoštovati nacionalne manjine, pozdrav svima vama, dobrodošli, odnosno dobro ostali